Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Otvoreno. U vrtlogu smo pregovora za sastavljanje saborske većine. Još se nismo oporavili od predizborne kampanje, a ulazimo u novu za Europski parlament. Prema najnovijem Eurobarometru, zanimanje birača u Hrvatskoj za skore izbore znatno je veće nego prije 5 godina. Borba protiv siromaštva, potpora javnom zdravstvu, otvaranje novih radnih mjesta, energetska neovisnost, opskrba hranom, te učinkovita obrana i sigurnost visoko su na listi prioriteta građana Europske unije. Gosti večerašnjeg Otvorenog su Karlo Ressler, HDZ. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Matija Posavec, nezavisna platforma Sjever, na listi koalicije predvođene IDS-om. Dobro večer, pozdrav gledateljicama i gledateljima. A u Strasburu nas očekuje Tonino Picula, SDP. Dobro večer i vama. Dobro večer, hvala na pozivu emisiju. Pozdravim svima koji nas gledaju. Gospodine Ressler, na prošlim ste euroizborima bili nositelj HDZ-ove kandidacijske liste. Sada je to Andrej Plenković, vi ste na 4. mjestu. Zašto se premijer nalazi na listi? Po kojem je ključu zapravo ta lista slagana? Željeli smo predstaviti u ovom specifičnom, teškom, geopolitičkom trenutku za cijelu Europsku uniju, za svijet općenito, najjaču listu što možemo. Listu ljudi koji na različitim razinama, od predsjednika vlade koji, kao što ste rekli, predvodi listu, potpredsjednice Europske komisije Dubrovke Šuice, Davora Ive Stiera kao trećeg na listi, bivšeg ministra europskih i vanjskih poslova, ali isto tako i mojih kolega zastupnika trenutno u Europskom parlamentu, kolegice Zovko, Glavak, Sokol, ministrice Brnjac i cijelog niza drugih kvalitetnih ljudi koji mogu sa svojim znanjem, sa svojim iskustvom dati doprinos u ovom trenutku. Trenutak je takav da zahtijeva da nastavimo sa osnaživanjem hrvatskog položaja u Europi. Činjenica je da je iza nas 5 vrlo uspješnih godina, vjerojatno najuspješniji ciklus europskih institucija do sada. I ključno je da nastavimo sa takvim putem, sa naših zdravorazumskih pozicija europskog desnog centra, sa jasnim demokršćanskim vrijednostima po cijelom nizu pitanja o kojima se odlučuje u Europskom parlamentu, o kojima se odlučuje kako će se živjeti, kako će se poslovati u Hrvatskoj. I to je ono što nam je bitno. Zbog toga smatramo da je upravo ovakva lista, ovako koncipirana, nešto što može najbolje ponuditi. Dobar. Upravo to, i zbog toga mi je čast da i ovoga puta mogu doprinijeti prije svega izbornom rezultatu, sada do 9.6. onda i osnaživanju hrvatskog glasa u Europi i dalje. Premijer u Jasenovcu, a i vi ste bili prisutni, kazao ima onih koji su me željeli vidjeti na toj listi, no nije rekao tko. To je bila jednoglasna odluka i Nacionalnog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Analizirali smo jučer i rezultate, pobjedu na parlamentarnim izborima koje nam svakako daje jedan vjetar u leđa. Uoči ove europske kampanje komunicirat ćemo jasno sva ona naša postignuća, komunicirat ćemo ono što je bilo postignuto u tih 5 godina. Sve one projekte koje mijenjaju kako Hrvatska izgleda, koja jačaju Hrvatsku, Hrvatsku koja je danas jača nego što je bila ikada u Europi, ali isto tako nećemo se libiti ući u sučeljavanja koja će se ticati naših pozicija po određenim pitanjima, i mislim da tu nema nikakve dileme da će činjenica da će listu predvoditi netko ko velikim dijelom i personificira europsku politiku u Hrvatskoj biti Andrej Plenković. Dobro. I da će to doprinijeti našem rezultatu. Gospodine Picula, vi ste odbili ponuđeno 4. mjesto. Odlučili ste u tu izbornu utrku krenuti s posljednjeg 12. Što zapravo zamjerate predsjedniku stranke Grbinu u slaganju SDP-ove liste? Pa i za mene je kombinirano iskustvo kada govorimo o natjecanju za Europski parlament. Ja sam ovog puta zadnji na SDP-ovoj listi za Europski parlament, ali vjerujem da će poredak biti promijenjen nakon što se prebroje glasovi 9. lipnja. Doista sam bio i prvi
Vodio sam SDP-ovu listu, bio sam peti, a danas sam evo posljednji na listi, međutim uvijek sam voljom građana na svim ovim izborima bio i izabran i ja vjerujem da će tako biti i ovoga puta. Na tu odluku su sigurno utjecali i unutarstranački odnosi, ali doista ne treba zaboraviti da sam ostao pri ranijoj odluci da ne sudjelujem kao kandidat na izborima za Sabor, jer doista nisam namjeravao konzumirati taj mandat. Tako sam postupio i 2020. godine. S obzirom na okolnosti, način slaganja liste i prioritete, ja sam odlučio predsjedniku stranke ponuditi da se kandidiram za mandat u Europskom parlamentu ovog puta s posljednjeg mjesta na listi. Ako već nisam svojim radom i ocjenama zaslužio biti u samom vrhu, ovo je najbolji način da provjerim koliko građani prepoznaju i podržavaju moj rad u proteklih 5 godina, ali ne samo u proteklih 5 godina. Na kraju krajeva, svako ozbiljno bavljenje politikom podrazumijeva da trebate preuzimati i ozbiljne rizike. Je li na toj listi problematično samo vama ponuđeno mjesto ili imate još nekih drugih primjedbi? Ne, lista je ovoga trenutka odraz stanja u Socijaldemokratskoj partiji Hrvatske. Na toj listi svakako ima vrlo kompetentnih ljudi koji mogu iznijeti SDP-ove politike u raspravama u Europskom parlamentu. Tu su moji dosadašnji kolege iz Europskog parlamenta, ali cijeli niz ljudi koji se već dokazao u Hrvatskoj, neovisno tome da li su radili u Saboru ili u lokalnoj samoupravi ili na nekim drugim mjestima. Ja vjerujem u uspjeh te SDP-ove liste. Na kraju krajeva mi smo bili iznenađenje i pred 5 godina i nema nikakvog razloga da i ovog puta ne zabilježimo ozbiljan uspjeh. Molim vrlo kratki odgovor. Hoćete li možda solirati u kampanji ili? Ja ću prije svega voditi pozitivnu kampanju jer imam doista temelja za jednu takvu kampanju. Evo i različite agencije neovisne koje se bave ocjenama zastupnika su me pred mjesec dana proglasile najuspješnijim zastupnikom u Europskom parlamentu kada je riječ o vanjskoj sigurnosnoj i politici proširenja. I ne samo što se toga tiče, spektar mojih aktivnosti je takav da ja doista mogu afirmirati to što sam napravio, ali jednako tako govoriti o onome što namjeravam ukoliko me građani izaberu raditi u sljedećih 5 godina. Što se toga tiče, kod mene nema straha. Gospodine Posavec, ispred vas na IDS-ovoj listi, koalicijskoj listi je Walter Flego. Vi ste dakle drugi. Na toj su se listi našli predstavnici čak 12 stranaka. Dakle, lista je poprilično šarolika. Zašto? Što time poručujete? Ima tu i onih koji surađuju s HDZ-om. Da, s time da moramo odvojiti europske izbore i nacionalne izbore, to nema veze jedno s drugim. U europskim izborima i u sastavu Europskog parlamenta vi tamo nemate nacionalnu momčad, vi imate momčad po političkim grupacijama. Sve te stranke koje ste spomenuli su dio ALDE grupe u Europskom parlamentu, riječ je o 12 stranaka. Onako simbolično je 12 zvjezdica na zastavi Europske unije i ta zastava ne simbolizira samo Europsku uniju, nego simbolizira europsko jedinstvo i identitet. I mi zapravo okupljajući te stranke centra ćemo prezentirati jednu uspješnu, modernu, tolerantnu, otvorenu Hrvatsku i ljudi koji jesu na listi to mogu punim imenom i prezimenom zastupati. Dakle, tih 12 stranaka nudi neke svoje kandidate. Gospodin Flego bio je izuzetno uspješan zastupnik u Europskom parlamentu. Evo, zahvaljujući njemu, neki prometni koridori su ušli u europske koridore. Tu je profesor Rajko Ostojić, vrhunski liječnik, jedan izuzetno uspješan ministar zdravstva. Tu je Domagoj Hajduković koji prati i u Hrvatskom parlamentu međunarodne odnose. Tu je doktorica znanosti koja je radila u NATO, u Europskoj komisiji. Dakle, ima stvarno ljudi koji mogu puno dati u promicanju te europske politike. A prvo i drugo mjesto, evo kolega Flego i ja smo prvi, odnosno drugi, i koji dolazimo iz dviju, ja ću reći, najeuropskih hrvatskih regija. To su Istra i Međimurje i mi se zapravo i u Istri i u Međimurju ne uspoređujemo sa nekim zemljama članicama Europske unije poput Rumunjske i Bugarske. Mi se uspoređujemo i želimo biti pandan jedni
jednoj Austriji, regijama austrijskima, njemačkima, talijanskima. I jednostavno imamo na temelju tog nekog vlastitog iskustva i podrške definitivno što za poručiti. A s druge strane, s time završavam, dakle, dobili su i građani Hrvatske koji će izaći na izbore za Europski parlament jednu ponudu gdje se taj politički centar okupio. Dakle, to je moja neka želja već dugo godina, jer smatram da osobito u ovim okolnostima Hrvatskoj treba jedan pristojan građanski politički centar. Koliko mandata očekujete? Pa, ja sam baš se bavio malo matematikom. Prije nekoliko dana bili su parlamentarni izbori. Te stranke koje su izašle na parlamentarne izbore osvojile su sve skupa, što preferencijalno, što na listi, 106 tisuća glasova. S time da je najviše tih glasova došlo iz dvije izborne jedinice, treće i osme. Sad, ako uzmemo svih 10 izbornih jedinica, ako možda smanjimo, jer ta izlaznost neće biti na europske izbore koliko na parlamentarne izbore, dakle, definitivno je to jedan rubno dva mandata. Gospodine Ressler, kampanja za Sabor je bila poprilično bezsadržajna. Možemo li sličnu kampanju očekivati i za europarlamentarne izbore ili će ona ipak biti bitno drugačija? Primjerice, na kojim ćete temama upravo vi inzistirati? Prije svega slažem se velikim dijelom sa vašom ocjenom za parlamentarne izbore, međutim mislim da je bitno još jednom naglasiti da se oko toga potpuno razumijemo. Da je takva besadržena bila prije svega sa političkom odlukom velikog dijela, prije svega lijeve oporbe, koja je na taj način ušla u te izbore i u nekakvom izostanku pravog sadržaja, programa, konkretnih rješenja za pitanja koja muče hrvatske ljude. Imali smo ovo što smo imali. Nažalost, i protuustavno uključivanje predsjednika Milanovića, jedan netipičan način, jednu toksičnu kampanju, praktički mržnje prema političkim neistomišljenicima, i mislim da je sada krajnje vrijeme da se sa time stane malo na loptu, da se smiri atmosfera. Da se kaže jasno da su izbori gotovi, da su rezultati izbora poprilično jasni, da je bez obzira možda na nekakve deluzije u kojima se čini kao da neki od tih oporbenih čelnika žive, volja, politička volja hrvatskih birača takva da su i dalje treći puta za redom odlučili većinsko povjerenje pokloniti Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Idemo sada na ovu buduću kampanju. Što se tiče europskih izbora, mi ćemo nastaviti tu i dalje sa jednom pozitivnom kampanjom, sa snažnim apostrofiranjem uloge i aktualne vlade, ali jedne povezanosti koja postoji između lokalne razine, nacionalne razine i europske razine, budući da velik dio odluka koje se donose i u Europskom parlamentu, ali isto tako na nacionalnoj razini, su međusobno isprepletene. Zbog toga mislim da će se kampanja velikim dijelom, barem sa naše strane, voditi i oko tog položaja Hrvatske u Europi. Kada smo sjedili i ovdje prije 5 godina, znali smo da će mandat biti poprilično dinamičan, ali mislim da je i najoptimističnijima među nama bilo teško zamisliti, bez obzira na sve probleme koji postoje, da se i oko toga razumijemo, da je bilo teško zamisliti ovolike razine i gospodarskog uspjeha. Znate da i sada Hrvatska raste gospodarski više, brže nego praktički sve države članice, da smo usvojili euro kao službenu valutu, ušli u šengenski prostor, ne bez političkih poteškoća, i da se to nije dogodilo samo od sebe, kao što bi neki željeli prikazati, nego da se to dogodilo političkom voljom, ali isto tako zbog činjenice da su na ključnim pozicijama i u Hrvatskoj, u Hrvatskoj vladi, na mjestu predsjednika vlade, ali isto tako i u Europskom parlamentu, bili ljudi koji su mogli takve politike artikulirati, koji su se znali suprotstavljati nekada i teškim, neutemeljenim optužbama, primjerice na račun hrvatske policije, hrvatske vlade, i da smo u konačnici danas bolje pozicionirani u Europi nego što smo bili ikada. Gospodine Picula, malo sam proučavao najnoviji eurobarometar. Hrvatski birači očekuju da će ponajprije dominirati rasprave o jačanju gospodarstva i stvaranju novih radnih mjesta, te borbi protiv siromaštva i socijalne isključenosti. Zatim su tu pitanja budućnosti Europe, te obrane i sigurnosti, Unije, poljoprivredna politika, jačanje javnog zdravstva, klimatske promjene, energetska neovisnost. Koje su tu neke od vaših možda tema? Pa prije svega volio bih možda otići malo naprijed i možda odgovoriti na vaše nepostavljeno pitanje, a to je
Činjenica da svaka politika i svaki političar koji djeluje u nekom predstavničkom tijelu ima jači legitimitet ukoliko je izlaznost na same izbore veća. Utoliko ja očekujem da hrvatski građani, izlazeći 9. lipnja na izbore za Europski parlament, doista u puno većoj mjeri, u daleko većem broju daju potporu hrvatskim političkim strankama koje se natječu za jedno od 12 mjesta koje pripada Hrvatskoj u Europskom parlamentu i da je taj odaziv bude, ako ne puno veći, ono svakako veći nego što je bio 2019. godine i da će to biti jedan opći trend. Ja samo da podsjetim da je 2019. prekinut taj negativan niz praktički niskog odziva građana Europske unije na europske izbore, a on je 2019. bio gotovo u dlaku jednak kao i na prvim izborima za Europski parlament 1979. godine. Sve najave zapravo govore da bi ovog puta doista interes za izbore za Europski parlament mogli biti znatno veći. Što se tiče tema koje će dominirati, one će prije svega biti određene i ovim događanjima u zadnjih 5 godina. Mi smo naravno naslijedili jedan set problema iz prošlog mandata, ja bih samo napomenuo Brexit kao jedinstveni događaj u europskoj povijesti. Tu su bile naravno i migracije i onda kao što su i danas, ali također smo se u prošlom mandatu susreli po prvi put sa slabljenjem odnosa sa ključnim transatlantskim saveznikom, jer je to bio mandat republikanskog predsjednika Trumpa. Mislim da ćemo se morati u idućem mandatu nositi sa cijelim nizom problema koji su se otvorili u ovih 5 godina. Naravno, tu mislim prije svega na još uvijek prisutne ekonomske i socijalne pa i političke posljedice koronavirusa, zatim naravno rata Rusije protiv Ukrajine. Tu su nemiri i ratovi u našem neposrednom susjedstvu od Armenije, Azerbejdžana, Bliskog istoka i Sjeverne Afrike, ali ćemo se morati nositi i sa pitanjem opskrbe energijom, ali jednako tako treba kazati da ćemo se morati nositi sa borbom protiv dezinformacije i uplitanja u demokratske procese. Na kraju krajeva morat ćemo učiniti više na politici stanovanja, priuštivog stanovanja za veliki broj europskih građana, poboljšati konkurentnost europskog gospodarstva, tu naravno treba voditi računa i o borbi protiv inflacije, ali sve to za Europsku uniju u nepovoljnom, rekao bih, geopolitičkom okruženju, jer pratimo slabljanje multilateralnog globalnog poretka i jačanje autoritarnih režima. A zbog svog složenog ustroja i zemljopisnog položaja, Europska unija je izuzetno osjetljiva na događaje i procese kako u svom neposrednom susjedstvu, tako i na promjene globalnog karaktera kao na jedan relevantni geopolitički faktor. Gospodine Posavec, svjedočimo trendu jačanja desnice posljednjih godina u Europi. Hoće li možda taj trend bitno utjecati na promjenu strukture budućeg saziva Europarlamenta? Odnosno, kako u tom kontekstu jačanja desnice u Europi gledate na rezultate izbora u Hrvatskoj? Činjenica je da se Domovinski pokret pokazao sada kao ključnim u formiranju vlade od centra prema desno, imamo 85 mandata, ako se ne varam. Točno, ali to je volja birača bila. Definitivno neće rezultati europskih izbora biti takvi kakvi su bili prije 4 godine zbog svega o čemu i gospodin Ressler i gospodin Picula su govorili. Tu postoji ta neka opasnost i zato je upravo važno da građani prepoznaju taj jedan pristojni, liberalni politički centar i tu jednu umjerenu politiku. Ja bih volio da svi oni koji budu izabrani u Europski parlament, osobito iz Hrvatske, možda malo više budu na toj relaciji sa službenom nacionalnom politikom. Jer gledajte, problem u hrvatskoj politici nastaje onda kao članica Europske unije kada mi Europsku uniju promatramo kao cilj, a ne kao sredstvo. A upravo ju moramo promatrati kao sredstvo da iskoristimo sve one šanse, da sve ono najbolje što su europske vrijednosti uzmemo i implementiramo u naš sustav. Imate tu puno primjera. Recimo, volio bih
evo, ako bude prilike, da se okupe naši hrvatski europarlamentarci da pokušaju nametnuti da Europski parlament u svoju odluku pošalju prema Europskoj komisiji, recimo preporuke uravnoteženja mirovina u BDP-u, gdje je sada Hrvatska 20% ispod europskog prosjeka i na taj način, ako naravno Hrvatska kao zemlja članica usvoji tu preporuku, idu 20% mirovine svim umirovljenicima kojih je u Hrvatskoj 1.250.000. S druge strane imate odluku, odnosno projekciju Svjetske banke koja je rekla da će do 2030. godine Hrvatska zabilježiti najveći pad stanovništva. Dakle, dobro, moramo doskočiti i tome. I još samo zadnje, imate sada u povezanoj, zelenoj, socijalnoj Europi, dakle onih pet poglavlja, jednu politiku Europske unije koja kaže da do 2050. godine želi smanjiti 90% stakleničkih plinova koji nastaju iz prometa. Drugim riječima, jako puno novaca je u razvoju željeznice. Mi moramo ulagati u brzu željeznicu, u sustav brzih vlakova, jer to diže konkurentnost cijele zemlje, a to naravno i Hrvatsku pozicionira potpuno drugčije. Gospodine Ressler, u čemu vi vidite uzroke jačanja desnice u Europi, ali očito sada i u Hrvatskoj na ovim izborima? Činjenica je da HDZ upravo pregovara s Domovinskim pokretom, koji pred HDZ stavlja ipak određene uvjete, dakle kamen spoticanja je tu SDSS. Da bi se postigao nekakav dogovor, potreban je kompromis. Kakav tu kompromis vidite? Što se Hrvatske tiče, čini mi se da nije došlo do nekakvog velikog pomaka, čak i u odnosu na prošle izbore. Mislim da hrvatski građani uglavnom u nekakvom većinskom smislu jesu nešto više desno orijentirani nego lijevi. Mislim da su ovi izbori također srušili jednu veliku iluziju ili jedan veliki mit koji je postojao da visoka izlaznost na nekakav način bi trebala odgovarati ljevici. Vidjeli smo da se to nije dogodilo. Da čak i sa ovako visokom izlaznošću su rezultati ovakvi kakvi su bili. Što se tiče koalicijskih pregovora, znate da su razgovori u nekakvim početnim fazama. Međutim, ono što mi se čini poprilično zanimljivo je da praktički paralelno sa strane lijeve opozicije čujemo s jedne strane pozive Domovinskom pokretu da uđu u bilo kakav oblik suradnje. S druge strane, od tih istih aktera onda čujemo nekakva plašenja sa nekakvim crnim scenarijima, sa nekakvim desničarenjima, sa nekakvom moralnom panikom, ali mi se čini da to više govori o nekakvoj pogubljenosti koja sada trenutno vlada i činjenici da će očito biti potrebno nešto više vremena oporbenim čelnicima da prihvate volju birača ovakva kakav je. Što se tiče europske razine, i volio bih da o tome također razgovaramo u ovoj kampanji, da nadiđemo nekakve lijepe, lirične, poetične načine opisivanja i europskog projekta, što je u redu i što ćemo svakako naglašavati u nekakvom pozitivnom, lijepom smislu, ali da sučelimo razlike koje postoje između pa i ove tri nekako ključne u Europskom parlamentu, barem političke opcije, pučana, socijaldemokrata i liberala, u tome kakve smo politike zagovarali, primjerice po pitanju migracija, pitanju poljoprivrede, tko se zalagao za smanjenje poljoprivrednih površina, tko se zalagao za povećanje poljoprivredne proizvodnje, za pitanje energetike i gdje su sve one zdravorazumske normalne politike. Biće još zato prilike, dugo će trajati ova kampanja. Gospodine Piculo, ostanimo još na nekoliko trenutaka ovdje na domaćoj političkoj sceni. Je li realno zaočekivati da možda SDP složi većinu? SDP je poslije podne sjeo za stol s Domovinskim pokretom. Kako zapravo gledate na takvu situaciju? Pa, izborni proces ne završava samo sa prebrojavanjem glasova, nego naprosto ako nema jasnog i apsolutnog izbornog pobjednika, nego samo relativnog, tada kreće postupak pregovaranja kako bi se formirala parlamentarna većina koja može izglasati vladu. Prema tome, taj proces u Hrvatskoj još traje. Ako mene pitate direktno, ja smatram da se razlika između SDP-a i DP-a sastoji mnogo više od jednog slova. Prema tome, DP ima svoje mjesto na političkoj sceni, on je
desnica, i to prilično jasna desnica. SDP jest i trebao biti stožerna stranka hrvatske ljevice sa jasnim socijaldemokratskim profilom. Uvijek su mogući neki taktički razgovori, međutim kada govorimo zapravo o nečemu kao što je formiranje vlade koja mora voditi jednu zemlju kao što je Hrvatska, koja sigurno treba političke promjene, onda svakako treba biti vrlo pažljiv u izboru političkih partnera da se ne bi zapravo cijeli proces kompromitirao i onaj koji onda ulaže u njega politički kapital iz njega izašao oslabljeniji nego kada je u taj proces ušao. Prema tome, taj proces je otvoren i ovoga trenutka ja nemam dovoljno informacija kako ti razgovori traju. Međutim, čini mi se da je propuštena velika prilika da SDP nadogradi onaj uspjeh koji je postignut nakon doista jednog impozantnog, dobro organiziranog prosvjednog skupa na Markovom trgu 17. veljače i što se nije tim putem krenulo dalje u formiranje jedne koalicije koja bi doista mogla zabilježiti veliki izborni uspjeh, ali to naravno nije bilo samo do SDP-a. Drugi potencijalni koalicijski partneri s ljevice su izabrali neki svoj put i na kraju imamo rezultat kakav je. Mislim da ste prije izbora upozoravali da se SDP previše izložio, vezujući se uz političku ambiciju Zorana Milanovića. U kojem smislu izložio? Što zapravo sada očekujete u smislu nekakvih unutarstranačkih procesa u vašoj stranci ako SDP ne formira vladu? Kako vidite političku budućnost, što Grbina, a što Zorana Milanovića? Mislio sam da je tema ove emisije nastup na europskim izborima, ali ću vam rado odgovoriti na to pitanje. Prije svega ja očekujem da uspjeh SDP-a na europskim izborima, izborima za Europski parlament, donese jednu vrstu nove konsolidacije stranke koja onda doista mora analizirati nastup na oba izbora i za Hrvatski sabor i za Europski parlament. I nakon toga naravno otvorit će se prostor za analizu onoga što se dogodilo na tijelima stranke, kao i svaka ozbiljna demokratska stranka. Mi tu ocjenu moramo donijeti na našim tijelima. Slijedi naravno nakon određenog broja mjeseci i izborni kongres. Ali dalje ostajem pri svojoj ocjeni da je SDP trebao nadograditi ono što se počelo raditi nakon 17. veljače, a ne ući u jednu vrstu, ja bih rekao, krajnje neortodoksne političkog pokušaja koji, evo, kao što vidimo, nije donio osobiti rezultat jer naš broj mandata je praktički jednak onome kojeg smo imali i pred 4 godine, što ja ocjenjujem da je na kraju krajeva preveliki razmak između velikih ambicija i postignutog rezultata. Gospode, evo, ostale su nam još samo 2 minute do kraja emisije. Ajde, vratimo se još na trenutak na Evropsku uniju, odnosno na ta zastupnička, dobro plaćena, kako bi rekli mnogi obični građani u Evropskom parlamentu. Plaća zastupnika, primanja zastupnika kreće se negdje i oko 10.000 eura. Jeste li za svoj rad previše plaćeni, potplaćeni ili adekvatno plaćeni? Znate da je na cijeloj europskoj razini plaća jednaka, da je određena sa propisima, da je jednaka neovisno o tome iz koje države zastupnici dolaze. Jasno da i u odnosu na Hrvatska prosječna primanja ta plaća je poprilično visoka, međutim čini mi se da i u ovoj kampanji, ali generalno je puno važnije od toga ono što ostaje iza svakoga od nas, rezultati, ono što je ostvareno, ono što je postignuto u jednoj važnoj, zahtjevnoj političkoj areni europskih institucija, Europskog parlamenta, gdje je važno, vjerojatno važnije nego ikada do sada, imati usku povezanost i sa nacionalnim politikama, sa svime onime što se radi na nacionalnoj razini i izboriti se za što bolji položaj Hrvatske u Europi. Čini mi se, bez nekakve lažne skromnosti, da smo u proteklih 5 godina u tome bili poprilično uspješni. Prije 5 godina rezultat izbora bio je povoljan za HDZ. Dobili jesmo nekakvih 40.000 glasova više od SDP-a. Na kraju, nakon izlaska Velike Britanije, u mandatima se jesmo izjednačili, ali zbog svega toga i zbog onoga što nudimo politike našim građanima u smislu zdravorazumskih politika desnog centra, očekujem da će rezultat ovoga puta biti još i bolji. Biste li se vi možda založili za smanjenje eurozastupničkih plaća?
Pa ja nikad nisam konzumirao mandat u Europskom parlamentu i kad govorite o tim iznosima plaća, moja je 5 puta manja, ali definitivno to je stvar unutarnje organizacije. Definitivno mi želimo promovirati jednu modernu, otvorenu politiku. Stojimo iza gospodina Flege koji je do sada bio zastupnik u Europskom parlamentu i da on dalje onako uspješno i hrabro brani i boje Hrvatske i boje političke opcije u ALDE grupi. Hvala vam na ovim završnim uistinu diplomatskim odgovorima i hvala vam na sudjelovanju u večerašnjem Otvorenom. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.